Dobar dan, ja sam Ivana i učiteljica sam prirode i biologije ovdje u blizini u školi. Ovdje se nalazimo na ovom predivnom mjestu koje se naziva Medjame. Ovdje je poučna staza. Moj zadatak je danas malo proučiti floru i faunu koja je na ovom području kako bi to približila svojim učenicima i posjetiteljima. A svakako ću još vam pokazati kako biljke mogu komunicirati i zapravo proizvoditi glazbu. Evo, ovdje imamo u prizemnom sloju, biljčice u prizemnom sloju, imamo jedan uređaj koji se naziva Bamboo Amp uređaj, Music of the Plant Device. On funkcionira tako što zapravo registrira električnu vodljivost biljke koja se javlja zbog protoka tekućine kroz samu biljku. On ima dvije elektrode, jednu sam ja već zapiknula, znači ona se stavlja kod korijena biljke. Druga elektroda se stavlja na navlaženi list ove udoljetnice. Sad ćemo ga pokrenuti i pričekati da vidimo ima li signala. Svaka biljka proizvodi drugačiju glazbu, to se čak može uočiti i razlikovati na temelju stupnja stresa kojeg biljke imaju. Ova biljka nam lijepe zvuke proizvodi, što znači da kod ove biljke vjerojatno nema stresa. Osim toga, još uvijek vidimo lijepu zelenu boju, što znači da je količina klorofila još uvijek dostatna. Dobro, sada ćemo ugasiti. Evo, to bi bilo za sada to, a za još više informacija i podataka o biljkama i životinjama kojih ovdje ima zaista na pretek, čut ćete i vidjet ćete i dođite posjetiti ovo predivno mjesto.